Uf, to pjevanje je grozno. To je jednostavno smiješno. Ha! Odlazi! O ne! Molim te, nemoj to raditi! O ne! Ona mora biti spašena. Što? Jesi li živa? O, da, Bog. Mislim da ti i ja trebamo surađivati. Izvoli. Pogledajmo, proći ćemo kroz nekoliko načina. Bit ću sjajna na pozornici. Wow! Znam, bit će nevjerojatno. Pritisni to. Wow, to je tako nevjerojatno. Dođi ovamo. Sjedni. Vrijeme je da nešto napravimo s tvojom kosom. Imam nešto. Napravit ćemo malo magije. Pomiješat ćemo sve. I sada ću to nanijeti na tvoju kosu. Pogledaj ovu boju i sjaj, naravno. Pa! O, pogledaj kako ti je sada prekrasna kosa. A sada je vrijeme da ga osušimo fenom. Krenimo na posao. Svake sekunde sada. Ja sam nova zvijezda. Wow! Pa, vrijeme je da završimo. Pogledaj, dodat ću neku cool frizuru. Bićeš najsvjetlija i najljepša na pozornici. I imat ćeš puno obožavatelja. Pravim cool pletenicu. Tako. Wow, već izgleda vrlo lijepo. Što misliš? Oh, stvarno mi se sviđa. Hvala ti. Ti si nevjerojatan. Vrijeme je da nastavimo. U redu. Okej, sada ću raditi s tobom. Sjedni. Mislim da imam problem s licem. Pa, da. Vidim. Ne brini. Popravit ću sve. Hajdemo ga otvoriti i istisnuti pjenu pravo na dlan moje ruke. Pogledaj kako je super. Stavljam sve na tvoje lice. I, Wow! Nevjerojatno! Što je ovo? Sve je u redu. Moraš biti malo strpljiv. Tako boli! Možeš li biti pažljiviji? Osmijeh! Pogledaj što imam. Ovo je jako cool žminka. Napravit ću ljepoticu od tebe. Oh da, zasjat ćeš. Krećem na posao. Pogledaj ove svijetle i prekrasne boje. Miješanje svega. Dodavanje potrebnih sastojaka. O, bit ćeš prava zvijezda, osjećam to. Pa. Uključujemo sve i naša maska za lice je spremna. Pažljivo je zaglađujemo i skidamo. To je jednostavno nevjerojatno! Moja koža sjaji! Nema problema. Oh, i još nešto. Pričekaj malo.
Tvoje oči će sjajiti i blistati. Oh, ova šminka će biti nevjerojatna. Da vidimo. Oh, wow! Tako sam lijepa. Volim te. Stvarno mi se sviđa. Evo ti, Judy. Pa, šta će se dogoditi? Wow! To sam ja, Mira. Jako mi je drago što smo se upoznali. Smiri se, izmjerimo te. Ovdje. I gotovo, dođi sa mnom. Promijenimo tvoj stil. Oh, ne to. Oh, ne. Idemo. Pustite me da malo razmislim. Oh, ima puno stvari. Da, ni. Izgradio sam ga. Judy, ustani. Wow, kakva cool odjeća. Hvala ti. Vrijeme je da nastavimo. Pritisnuti sljedeći gumb. Oh, da. Pa, bok, naučit ću te kako pjevati. O, da. Kakav zgodan muškarac. Judy, jesi li dobro? Hello? Što nije u redu sa mnom? Pomoći ću ti. Oh, da. Pažljivo. Mogu to učiniti sama. Pa, vrijeme je za bitku. Pogledaj što imam. To je neka magija za tvoj glas. Zmajev eliksir. Idemo popit piće. I gotovo. Velika stvar. Postoje bolji načini. Napuhavanje balona i... To je jednostavno smiješno. Malo magije i... Pucanje. To je bolje. Dobar sam u ovome. Kako to? Ali imam ideju. I ja imam nešto. Pokazat ću ti sada. Da vidimo tko je od nas bolji. Skoro tamo. Pa. Ali imam još jednu ideju, trebam sušilo za kosu. Glavna stvar je sve raditi tiho. Čini se da radi. Tako? Što? O, da! Sada shvaćam. Daj mi sušilo za kosu. I mikrofon. Oh, ne. Sada je savršeno. Bok, ekipa. Pjevaj, moraš pjevati da bi vjerovao, pjevaj da bi vjerovao, da, pjevaj, otpjevaj to, možeš otpjevati svoj put kroz to. Slušaj je.
Ljudi, obavezno lajkajte ovaj video, ostavite komentar dolje i ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Bok!